ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je psihijatar Herman Vukušić, zamjenik predsjednika udruge Hrvatsko bilo, nije ušao u stranku, jer Hrvatsko bilo je sve sada malo preformatiralo za političku borbu za izbore. Gospodine Vukušić, dobar dan i dobrodošli. Marko, evo, dobar dan vama, svim gledateljima, hvala na pozivu, uvijek je čast i zadovoljstvo gostovati kod vas. Dobro, imamo tema jako puno, zadnji put sam pokušao dakle otvoriti temu naivnosti, političke naivnosti hrvatskog naroda, pošto se bliže ti izbori, a u svim tim izbornim ciklusima ljudi zapravo, jedan značajan broj hrvatskih ljudi nasjedne na običanja koje se ne ostvare. Ne? Pa ću malo o tome porazgovarati, ali evo, tu ste mi sada otvorili jednu temu situaciju u SAD-u s obzirom na stanje u Rusiji, pa ću možda s time započeti, ali prije toga, dragi prijatelji, jedan lajkić, ono, kliknite da ovo o čemu ćemo razgovarati dođe do što više ljudi. Ne? Kad ste tu bili zadnji puta, smo govorili o tome da Rusija neće baš tako lako biti završena ta priča. Sad vidimo da je nakon Avdivke otvoren put i već se najavljuju nekakve ofenzive, čak i ukrajinska tajna služba, evo danas mediji prenose da imaju nekakve informacije da se priprema nekakva velika ofenziva, jer sad zapravo je bio jedan veliki prostor ravni gdje bi tenkovi uz potporu zračnih jedinica mogli napraviti jedan značajni prostor, možda zaokružiti onaj teritorij koji je Rusija pripojila od Ukrajine, matici, dakle, matici sebi. Uh-huh. Sad je na potezu Amerika, što se tamo događa? Pa evo, upravo tako, kad sam zadnji put bio kod vas prije oko negdje godinu dana, komentirali smo sa posobjektivnih stajališta, vi i ja koji surađujemo i znamo se preko, pa to je za dva mladića teško reći, a četvrt stoljeća ovoga. Komentirali smo izostanak jednog objektivnog medijskog izvješćivanja i narativa o tome što se događa u svijetu, tada je to bilo jako aktualno u smislu Ukrajine. Kad kažem objektivno, ne mislim proruskog, nego mi smo čuli samo jednu stranu, slušali smo teze da imali smo generale poznate hrvatske vojske koji su tvrdili da Rusija gubi rat za mjesec dana i tako dalje, tako dalje. I vidimo nakon godinu dana da to nije tako. Trenutno, po mom mišljenju, u svijetu imamo jednu vrlo bitnu situaciju, za Hrvatsku strašno bitnu, a to su predstojeći izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je sadašnja američka administracija na čelu sa Joe Bidenom, koji svako tko iole prati i glavno struješke vijesti SAD-a, ali i nezavisne komentatore, pogotovo malo konzervativnije, se može uvjeriti u njegovu svakodnevno rastuću, mi to kažemo, kognitivnu inkapacitiranost, odnosno on se mentalno gubi sve više i više. I to je došlo do toga da i sami demokrati i njihove kuće, odnosno kuće koje za njih rade ankete, potvrđuju jednu stvar, a to je da Trump premoćno pobjeđuje na predsjedničkim izborima. Samo ovdje jedan trenutak, stanite, sutra da ste psihijatar, ne? Da. Znači, susrećete se u svojoj praksi sa, pretpostavljam, sa sličnim slučajima. Da. Kako to izgleda u stvarnosti? Što znači, dakle, ta dijagnoza koju ste postavili? Mi to zovemo psihoorganski sindrom. Znači, sa godinama određene moždane strukture krećaju, ali zaista krećaju, znači sitne kapilare koje prokrvljuju moždano tkivo, postanu nepropusne jer se taloži niš, prljavština, maste i tako dalje, i što dovodi do promjena koje su u principu irreverzibilne. One su nepromjenjive. Znači, Biden je do sada u više navrata, pogotovo u zadnjih par mjeseci, pokazao da se ne može sjetiti osnovnih stvari. Na nedavno, mislim da je kongresno saslušanje, nije se mogao sjetiti godine kada mu je umro otac, pa čak i tužitelj, odnosno osoba koja je ispitivala za zapisnik, izjavila se radi o dobrohotnoj starijoj osobi koja ima problema sa pamćenjem. Ali zastrašujuće je da se takva osoba nalazi na čelu države koja je veliki saveznik, sad govorim iz hrvatske perspektive, Hrvatske sa jedne strane, a i koja se ne bez razloga naziva liderom slobodnog zapadnog svijeta. Ja osobno, i to je moje osobno mišljenje kao nekoga koje
veliki amerofil, ja kad sam 98. išao prvi put u SAD, to je meni bio drugi rođendan. Zaista se nadam da će ovoga, da će ovaj, moja nada zbog mojih američkih prijatelja i Amerike i SAD-a, da će Trump pobijediti na sljedećim izborima, a mislim da je to izuzetno važno i dobro za Hrvatsku. A hoće li pobijediti? Jer vidimo da demokrati, ta duboka država, koriste sve moguće metode, instrumente, sad je tu cijeli niz sudskih postupaka kojim se njega nastoji očito onemogućiti u tome. Pa evo vidite, tu možemo napraviti jednu paralelu sa Hrvatskom. Paralela je slučaj Turudić. Znači, cijela ova sila medija i određenih političkih struja, da ne kažem političkih figura kao što je predsjednik države, koji su se digli protiv dolaska Ivana Turudića, u principu dižu se protiv nečega što u Americi se zove weaponizacija, odnosno zlouporaba pravosudnog sustava u političke svrhe. To je do unatrag nekoliko godina u Americi bilo gotovo nemoguće. Situacija u kojoj se u izbornoj godini republikanskom kandidatu nižu, i to mahom od strane javnih tužitelja koji su demokrati, deklarirani demokrati ili su ih postavili demokrati, tužbe za tužbom, od obskurne tužbe, ne znam, za određene privatne ljubavne susrete od prije, ne znam, 15. godina, pa do ovoga tužbe za prijavu poreza, zadnja je bila ta za koju se pokazalo da je sve ispalo u redu, ali je Trump osobno kažnjen sa 350 miliona dolara. Znači, to je sad najaktualnija. Međutim, sve te tužbe, s jedne strane padaju u vodu, a s druge strane, Trumpu dižu popularnost u populusu, do te mjere kažem da su demokrati zabrinuti. Ali ono gdje je paralela sa Hrvatskom, znači, prvi pokušaj, znači, ja se i ovdje i kod vas u emisiji često javno znam kritizirati premijera Plenkovića zbog nekih njegovih poteza, posebice njegove inercije na određene propuste njegovih suradnika koje onda on brani do zadnje kapi krvi. Ali s ovim, ovdje se moram složiti s njim, to što je stao stubokom iza Ivana Turudića što inzistira na njegovom dolasku na čelo DORH-a, mislim da je to dobar znak u smislu da se više pravosudni aparat neće zloupotrebljavati političke svrhe. Jer, evo, na svom primjeru, što sam ja iskusio prije 20. godina, znači, mi možemo na komadu, evo, možemo ovaj papir ovako okrenuti, napisati anonimnu prijavu protiv Pere Perića i reci da Pero Perić, pouzdano znamo, anonimno, je otuđio sredstva taj i ta od države. To ostavimo u Kasliću Ministarstva unutarnjih poslova, u Kasliću u Savskoj. Oni su dužni djelovati po svakom anonimnom dopisu ili prijavi. Međutim, u isto vrijeme kontaktiramo određene prijatelje u određenim novinarskim kućama, odnosno portalima. Kažemo da se protiv Pere Perića vodi istraga. Oni to odmah drugi dan o tome pišu i treći dan se dešava hapšenje. Još je gore ako to radi osoba koja je visoko rangirana unutar samog sustava, pa se na tjednoj bazi u uglednim zagrebačkim restoranima nalazi ovoga sa pripadnicima, znači, novinarske struke, dijeli povlaštene informacije o kojima se onda piše, pa se onda hapšenja vrši na temu onoga što se pisalo u novinama, a ti si kao visoki dužnosnik pravosudnog sustava i pravosudnog aparata inicirao o čemu će se pisati. Moje nade u promjene u DORH-u sa dolaskom Ivanom Turudića idu u smjeru da će se prestati sa takvom praksom i to je dobro za hrvatsku demokraciju za mene kao nekoga tko je patriotske ili centrističke političke provijencije, čim vidim tko se sve ustao protiv njega i stavio protiv njega i organizirao skup protiv njegovog dolaska na mjesto čelnika DORH-a, sve mi je jasno. Još jedno pitanje da se vratim malo u Ameriku, pa ćemo nastaviti tu gdje ste se stali. Dobro, demokrati sada, vjerojatno i oni počinju postajati svjesni da će sa Bidenom teško
izbore dobiti. Pa tko bi mogu zamijeniti Bidena? Ko bi bio alternativa? Pa, govori se, ono što evo, dobro upućeni komentatori govore, da je, da je ili Michelle Obama, ili guverner Kalifornije, samo se trenutno ne mogu sjetiti imena, ali on je ultra woke ljevičar, to je, on je zaista, to je strahota što je učinio od Kalifornije, ali ta dva imena su, su najizglednija kao u tim krugovima, kao potencijalni nasljednici Bidena za demokratskog kandidata na predstojećim izborima za predsjednika SAD-a. Michelle Obama, mislite, supruga? Supruga od Baracka Obame. Baracka Husseina Obame. Da, bivšeg predsjednika. Da. No, to je sad već drugi pokušaj da supruge preuzima, pokušavaju preuzeti. Pa gledajte, kogod je iole malo upućen u situaciju SAD-u van ovog narativa koji se pruža kroz naše glavno struješke medije, zna da Obame nikada nisu prestale, niti Obama, niti Michelle, nisu prestale sa svojim političkim angažmanom. Oni su jako aktivni u okviru demokratske stranke i kogod godišnji imaju jedan primjer na svom imanju u Martha's Vineyard, to je jedan otok u Americi gdje je elitni, to je kao okupljalište elite. I svake godine tamo, znači, centar onoga što ćemo nazvati političke elite, pogotovo demokratske stranke, se okupljaju i kroje se politike, odnosno smjernice politike SAD-a za nekako sljedeće razdoblje. I znači, kad govorimo konkretno o Michelle Obama, ona, a niti suprug, direktno iz politike nisu izašli nakon što je on prestao biti predsjednik SAD-a. Znači, Biden neće svoju kandidaturu najaviti? Pa sad, evo, to je sad, on je službeno sada trenutno kandidat demokratske stranke, ali ako nastavi ova njegova, da upotrebimo ovaj stručni izraz, kognitivna deterioracija, znači to propadanje, gotovo sam uvjeren da se to neće desiti. Pa na koncu konca, evo sad, velika većina vaših gledatelja zna ko je Joe Rogan, Joe Rogan je neki dan izjavio u svom podcastu da je definitivno da Biden neće iznijeti kandidaturu za predsjednika SAD-a i da će ga zamijeniti upravo Michelle Obama. Da, i što bi to onda značilo, izbor jednog ili drugog, znači Trump ili Obama? Pa što bi to značilo za rat u Ukrajini, recimo? Ovako, mislim da će se rat u Ukrajini završiti u smislu primirja i dogovora puno brže ukoliko pobjedi predsjednik Trump, u odnosu ako pobjedi demokratski kandidat, bez obzira tko to bio, pogotovo ako bude nekakva substitucija za Bidena, jer će onda nastaviti sa upucavanjem milijardi dolara u Ukrajinu, za koje se već do sada vidjelo i postoje i otvorena pitanja, neke istrage da je jedan dio tih novaca koji su do sad namijenjeni bili za ukrajinsku obranu otišao u nekom drugom smjeru, da se izgubio i tako dalje. U smislu nekakvog političkog dogovora, primirja, a evo reći ću kao čovjek i kao liječnik, za mene najbitnije prestanka ljudskih žrtava, znači gubljenja života, mislim da je Trump kao predsjednik definitivno neizmjerno bolja opcija. Da. A zašto demokratima važno da rat, da evo pomažu, da traje? Pa kad govorimo o demokratima i o situaciji sa SAD-u, što je to pitanje vojne industrije? Upravo tako, pa referirat ću se na samoga Trumpa, mislim, on se nekoliko puta pokazao kao neprijatelj te duboke države unutar samog SAD-a. S jedne strane je taj vojno-industrijski kompleks, a s druge strane su federalne rezerve, znači konglomerat privatnih banaka koje iznajmljuju monetu, znači dolar kao moneta američka, jel? Nije suverena moneta, to nije moneta u vlasništvu SAD-a kao države, nego federalnih rezervi koje su privatna firma. I tu je Trump već za svog prvog mandata otvorio neke frontove, je konkretno odgovor na ovo pitanje, znači demokrati su puno bliži tim institucijama i vojnom industrijskom kompleksu, odnosno federalnim rezervama, nego što je to trenutno Trump. Ne kažem republikanci kao stranka, tamo postoje isto neke podjele, ali Trump kao osoba je definitivno iskazao svoje osobne
rezerve prema te dvije institucije. E, tu bi sad teoretičari zavire imali što za dodati, jel? Pa znate tko je još bio u povijesti jedan od protivnika FDA, odnosno federalnih rezervi, tražio autonomnu američku valutu? John F. Kennedy. Da. Dobro. Hoćemo tu stati s time ili ima, evo, još, ili ima, evo, još nešto, evo, za dodati? Evo, za ovako, za časkanje. E sad, znači, mislio sam tu, dakle, naivnost. Ali evo, recimo, taj skup, dakle, veže se jedno s drugo, ne? Uh-huh. Dakle, ovaj skup koji je bio ovih 11 oporbenih strana, zapravo jest predizborni početak kampanje, zapravo, ljevice. Niti je tamo bilo govora o Turudiću. Zazivanje prijevremenih izbora bez veze kad će onak biti za 2-3 mjeseca, dakle, ono, tamo ni ništa. Dakle, isključivo jedan predizborni skup koji čini, sad ne znam kako oni kažu da im je uspio kad, evo, ta neka beogradska agencija koja je to izbrojala 7000, ne znam zašto bi bila relevantna, ne mogli su onda i Soroševu neku agenciju da daš, bilo bi 5, isto toliko, ne? Jer ova kad se vidi, sumnjam da je bilo upola, bar možda 2-3 tisuće ljudi, ona kad prema, se... Prema mojim informacijama ovoga iz, i evo, znate, preko rata ostanete i preko ratnih veze bliski sa ljudima koji su danas na raznim položajima, pa tako prema mojim informacijama iz samog ministarstva unutarnjih poslova, tu se radilo 4000 nešto ljudi, najveća moguća procjena. Ono što je, opet da se vratim na službeni narativ i ono što javnost smije znati, jel? Isti ti ljudi, isti mediji, isti portali, iste medijske kuće su tvrdili da se u jesen 2021. na prosvjedu protiv korona mjera, gdje je bio prepun Trg bana Jelačića sa okolnim ulicama, skupio isti broj ljudi kao i na... No dobro, to je već poznata agenda, dakle, ono, navijanja medija koji, ono, su sve samo neovisni, tako da ne treba se tome čuditi, ali ja mislim da ljudi sve manje vjeruju medijima, ne? Upravo zbog takvih nekih. Jedina prednost medija je u tome što ipak svaki dan, znate, ono, kakve idu sugestivne poruke. Ne? Znači, subliminalne. Da, kad znači, se one kontinuirano ponavljaju, one upucavaju se u čovjeku u svijest, možda on toga i nije svjestan, ali počinje nekako primati. Nije Goebbels bez veze rekao ponovi laž 1000 puta, postaće istina. I znači, na toj subliminalnoj, to je za gledatelje na podsvjesnoj razini, kad vi ponovite jedan narativ bezbroj puta, onda se on ukuca podsvjesno kao nekakva činjenica i treba dugo da se čovjek iz toga izvuče. A kad govorite sad ovoga o izborima, i izbori su ovi jako važni. Ja ću se, evo, pozvat ću se na jednom primjeru o kojem smo možda već govorili kod vas. Suicidi i samoubojstva hrvatskih branitelja. Kolega Komar i kolegica Kojić napravili su magistralnu studiju 2015. godine, gdje su istraživali porast broja suicida, koji je nedvojbeno statistički znatno veći od 1991. do 2015. I to je krivulja koja ovako raste. Ali kada zoomirate tu krivulju, vidjet ćete da je njen rast zupčast. U ciklusima od po 4 godine. Raste, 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 onda naglo pada. Raste, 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 onda naglo pada. Kada pada? U izbornoj godini. Jer svaki izbori daju nekakvu nadu, nekakve promjene, nekakav boljitak, dolazi nešto novo. I ja mislim da su ovi izbori, nakon izbora koje smo imali prvih demokratskih u Hrvatskoj 90. godine, najvažniji u povijesti nove mlade Hrvatske države od našeg osamostaljenja. Zbog toga što zaista, s jedne strane, imamo ovo što smo vidjeli u subotu na Markovom trgu, nešto što bih ja nazvao kriptokomunističkom povampirenom ljevicom bez plana i programa, koja će ga god se primila, a tu imamo primjer Zagreb, jel? Apsolutno je podbacila i u svojim obećanjima i u plasiranju kompetentnih kadrova i u nekakvoj, ajmo reći, nacionalnoj vrednoti. Na tom skupu ja nisam uspio pobrojati dvije hrvatske zastave, a on navodno hoće ovoga bolju Hrvatsku. I mislim da su ovi izbori stoga izuzetno bitni, i što ste vi rekli, narod polako prozire sve to. Dobar primjer je Vukovar, 18.11. prošle godine. Ja rijetko idem zadnje 12. godine u Vukovar zbog svojih osobnih trauma koji me vežu za isto za rat i neke stvari, ali sam prošle godine išao i bio sam, srce mi je bilo kao kuća kad sam vidio tako veliki broj ljudi koji nisu tamo zasigurno došli
velikom većinom zbog toga što je to organizirao Penava i što je to bio Penavin poziv. Svaka čast. Ja sam bio apsolutno i uz onaj plakat i podržavao sam akciju, ali toliko veliki broj ljudi, takav odaziv, znači da je patriotska domoljubna Hrvatska svojim dolaskom pokazala srednji prst ovim silama mraka koje su se prošlu subotu okupile na Markovom trgu. Sile mraka, kažete. Što, da li sad tu ključno je bilo na tom skupu vidjeti može li se stvoriti jedna koalicija koja bi objedinila cijelu ljevicu. Peđa Grbin je to pokušao iskoristiti, ponovo po drugi ili treći puta je pristupio Možemo i Sandi Benčić. Sandi Benčić, međutim, opet je dobio košaru. Ne? Što je to to je jednom nekakvom u naravi Peđe Grbina da ide stalno na isto mjesto skupljati te košare, jer to je politički jako neproduktivno i čini mi se da njegovi u stranci sa time nisu baš zadovoljni, eventualno će ga možda pustiti da ide takav kakav je, da? Jer ko će ga smijeniti, ne, to nije sam tak sad, pogotovo sad uoči izbora, znači onda pustiti ga da se ide u izbore, da SDP izgubi, jel, da ne uđe u vlast, i onda bi to moglo biti neki dovoljan zamašnjak da ga se ide mijenjati. Pa, ja mislim kad pogledate životni habitus tog ovoga mladog gospodina, da vam je sve jasno, znači da nije bilo onog fejkera s Pantovčaka koji je slučajno postao predsjednik naše države, karijera Peđi Grbina ne bi postojala. Znači, neostvareni pravnik iz Pule koji je, zahvaljujući Milanoviću, ušao u politiku. Na dan kada je Milanović postao predsjednik, počela je detronaža Bernardića sa mjesta predsjednika SDP-a, u čemu je Grbin vrlo aktivno sudjelovao svojim javnim nastupima. I vi sada kad gledate, znači kad gledate njegov habitus, njegova postignuća, pa svaki političar, mislim, moj otac je prvi dobitnik nagrade za životno djelo u športu u Novoj Hrvatskoj, dobio 94. godine nagradu Fran Vučar. I on je mene naučio jednu stvar u životu. Bitni su rezultati. Pogledaj, ono, pola je ploču. Šta Peđa Grbin može pokazati kao svoje političke rezultate? Koji su to konkretni njegovi učinci za boljitak ovoga naroda u okviru njegovog političkog djelovanja? I on je toga svjestan. I osim toga, u samom SDP-u ima jako puno ljudi koji su nezadovoljni. I to znam jer, znači, u Hrvatskoj jedan od načina da se stvari počne rješavati je da pametni ljudi razgovaraju i komuniciraju. Ima i pametnih ljudi u tom SDP-u, ima i patriota u tom SDP-u, ima ljudi s kojima se možete ovako sjediti, razgovarati, komentirati. I ja se nađem sa ovoga, dosta često sa ovoga, sa tom ekipom koja se okuplja između ostalog u jednom ovoga kafiću u mom kvartu, i jako puno ovoga je njih nezadovoljno načinom kako Peđa Grbin vodi SDP. Pa imate i SDP ovaca koji su evo za vrijeme Grbinovog mandata sankcionirani samo zato jer su SDP htjeli okrenuti malo više kršćanskoj populaciji u Hrvatskoj. Znači imate ljude koji otvoreno su u SDP-u i kažu da se SDP ne smije biti isključen za kršćane kao najdominantniju i brojčano najjaču religijsku denominaciju ovoga u Hrvatskoj. Znači, kad pogledate rezultate Peđe Grbina, možete šta vidjeti? Jedan prazan skup, jednu nulu. I naravno, sada ovoga, u tom očaju se traže saveznici, dobije drugi put košaricu od gospođe Petardice, nesuđene hrvatske premijerke, ali ja mislim da ta košarica nije uvjetovana toliko odnosima u Možemo kao stranci, mislim da je ta košarica uvjetovana u drugim centrima moći na koje se Možemo i financijski naslanja već godinama. Da, budemo, zanimljiv je higher rating koji je nakon tog skupa prošle subote na Gornjem gradu posložio poredak tako da je Možemo odjednom pao na 6%, uh-huh. SDP je porastao za 1%, i bitni su ti trendovi, znate, ne sad je SDP je odjednom skočilo, nije mi jasno kako, ako je dakle, evidentno je bilo zadnji mjesec dana da je Možemo tu potpuno preuzeo dominaciju, kako to da su sad birači u takvoj jednoj konstelaciji snaga dali glas više SDP-u, a ne stranci Možemo, tako da mi taj high rating nekako izgleda kao da je malo pokušao popraviti
tu situaciju SDP-a, a s druge strane onako staviti možemo u jednu poluizolacionističku situaciju, da mi se kaže, aha, pogledajte, nećete, ono, jedva prolazite. I, to je, Marko, metoda te subliminalnog utjecaja. Zna se da su ankete jedan od najjačih načina utjecaja na javno mijenje, odnosno manipuliranje rezultatima anketa. I nije bez veze u Hrvatskoj već nekoliko godina u javnom prostoru prijepor oko toga trebali takve ankete zabraniti, trebali zakonom regulirati način na koji će se ankete sprovoditi. I u povijesti imate brojne primjere gdje su do izbornog dana, znači manipuliranje izlaznošću na izbore i anketnim rezultatima su jako puno uvjetovali, odnosno uticale na određene političke rezultate. E sad, šta to onda znači? Znači da po svemu sudeći možemo igrati na duge staze onda, ne? Oni očito, ne vjerujem da imaju, sad kako možeš sa 6% ili 7%, sad ako je malo skinuto, nekako možeš sa te pozicije doći u poziciju vlasti ako vratimo ne prihvaćaš, se, dakle... Vratimo se malo na SAD. Evo, još opet malo na SAD. Znači, navodno je sam Šoroš izjavio da nigdje nije jeftinio svoju vlast nego u Zagrebu. A kad kažem nigdje, treba reći da postoji niz američkih gradova, od New Yorka, mislim Detroit, Los Angeles, San Francisco, gdje je Šoroš uložio novce, ne u izbor gradonačelnika kao gradonačelnika, nego tamo se javni tužioc bira na izborima. I gdje god su na izbor došli javni tužitelji, već sam spomenuo da su oni mahom tužili Trumpa, znači to su ljudi koji su dokazano jedan dio njih financiran Šoroševim novcima, gdje god su oni došli na vlast, ušli su u politiku, odnosno na snagu je stupila politika depolizacije SAD-a, znači ne trebaju nam policajci, ne trebaju nam više nikakve sankcije za sitni kriminal, tako da imate paradoks sad u Americi da Walmart, i to je kao naš Konzum, je ogromna većina ovih trgovina, ima lokote na frižiderima zbog toga što više u tim gradovima krađe do 600-700 dolara se uopće ne gleda kao kriminal. Stopa kriminala u tim gradovima je u eksponencijalnom porastu od kad je ta ekipa došla na vlast, kao što je u Zagrebu od istog financijera u eksponencijalnom porastu razina smeća i javnozdravstvenog hazarda po zdravlje naših građana, što će se tek sada vrlo brzo vidjeti po pitanju plastike. Znači, zašto ovo pričam? A referiram se, mislim da, možda ću biti malo predirektan, mislim da možemo, kad gledate vrh te stranke, koalicije od moje bivše kolegice Ivane Kekin, koja je, mislim da je ona nova ljevica, ali taj konglomerat, ona je isturena, pa do Sandre Benčić, pa do samog Tomislava Tomaševića. Mislim da tu nema, kad ih sve skupiš na kup, nema dovoljne razine političke i životne mudrosti da bi oni to promislili bez da im je uho načuljeno prema tim centrima moći koji su ih i doveli na vlast u Zagrebu. Ali dobro, recimo, nesankcioniranje krađa do 500-600 dolara da može pogodovati jednom širem broju ljudi koji su na toj nekoj socijalnoj razini ispod nekih određenih primanja, i to onda može biti neka glasačka mašinerija. A ne samo to. Ali ne odvoz smeća, kome to može? To može jedno ovima koji skupljaju sekundarne sirovine i ne znam ovi koji skupljaju boce, ali to nije neka glasačka mašinerija u Zagrebu. Mislim da ne odvoz smeća je pitanje, znači upravo ste ovo za glasačku mašineriju u SAD-u, sada je ovo neke države kao što su, mislim da je Kalifornija, još jedna promišljaju gdje su demokrati na vlasti, da daju pravo glasa na izborima i imigrantima koji su ilegalno tisuće, milijone njih ušli u Ameriku protekle dvije godine. Znači da, upravo ste, znači može biti glasačka mašinerija, ali u Zagrebu ova situacija sa smećem, mislim, stvarno eklatantni primjer i kompetencije tih ljudi. Pa pogledajte, znači ovako, u nekoliko godina od prve uprave holdinga, već, znači prva uprava holdinga je nakon par mjeseci ušla u dubiozu jer su čelni ljudi sa gnušanjem otišli kad su vidjeli način na koji se radi. Sve što se u gradu dešava se ad hoc, nema nikakve proaktivne politike. Pa moram li spomenuti sada zadnji primjer vezan za te prosvjede, to je doček naših vaterpolista, prepucavanje sa resornim ministarstvima, tijelima i tako dalje.
Pa mislim, uz sve kritike koje možemo i koje Milan Bandić pokojni zasluži za svog života, pa to se Milanu nikada ne bi dogodilo da se vaterpolisti ne dočekaju ovoga u nedelju na trgu Bana Jelačića. Izjavio, pa nisam ja znao da bi vi htjeli da organiziramo doček. O tome vam pričam. Pa to je dokaz životne, apsolutne neiskustva i inkompetencije za bilo kakav posao. Pa sjetite se, pa mislim, znači, službeni narativi, službeni mediji, hoću da mi zaboravimo da je on tvrdio, da je on međunarodni stručnjak za oporabu otpada, da je vodio niz projekata u cijelom svijetu, da ima barem 20 diploma, sad karikiram malo ovoga. Ali to je taj čovjek govorio prije nego što je došao na vlast, dok se valjao po trgovima, drećao, cmolio i ovoga, i klečao i izvodio ne znam kakve sve neaktivističke egzibicije da bi postao gradonačelnik. Ali danas kad je gradonačelnik, pa hoćemo se referirati na Jakuševac, pa lagali su za Jakuševac. Pa zbog čega se desio odron koji je rezultirao teškim tjelesnim povredama, ali mogao rezultirati direktnim ljudskim žrtvama? Kažete da nisu kompetentni, da je to za ta. Šta ako je to dio njihovog plana? Ne postoji ta neka grot ideologija? Marko, to je dio plana ovih koji njima upravljaju. Postavi nekompetentnu ekipu i dovedi stvar do totalnog kaosa. To je plan. Koji je smisao kaosa? Smisao kaosa, znači najlakše je upravljati masama koje su u kaosu, ako je kaos kontroliran. Za sada kaos kontroliraju upravo preko službenog narativa. Zahvaljujući vama i još nekim časnim iznimkama ovoga u medijima, u nezavisnim medijima, narod se polako budi i počinje gledati kroz tu, postoji u sanskritu jedan izraz maja, to je opsjena, znači kao da je cijeli svijet oko nas iluzije, moramo prozriti kroz tu iluziju da bismo došli do prave stvarnosti. I sad polako sve više i više, neću reći Hrvata i Hrvatice, namjerno govorim građanki i građan ove zemlje, dolazi do te istine. Da su u Zagrebu, pogotovo govorim za Zagrepčane, na vlasti to nesposobni, na vlasti je nesposobni kult. Ti ljudi se ponašaju kao da su u kultu, ne da su u stranci. I to se mora hitno promijeniti. A dolazak tog kulta, koji je korijenom vezan na duboku državu, odnosno udbaške strukture i nostalgijom za najcrnjim vremenima jugokomunizma, dolaskom tog kulta na vlast u Hrvatsku, to bi tek bila katastrofa. Što bi se dogodilo? Pa ja ne bježim ni od najcrnijih scenarija, znate, ovoga... Što biste da bi likvidirali svoje protivnike? Fascinantno je, recimo, da su svi ti ljudi kojima sam spominjam, u svom nekakvom aktivističkom ili javnom angažmanu se pozivaju na toleranciju, na dijalog, na razgovor. Sa druge strane, bježe od otvorenog poziva na sukobljavanje, na dijalog. Ja sam, recimo, ako se sjećate po pitanju naglog broja transrodnih djece i mladeži u Hrvatskoj zadnjih 2 godine, pozvao svakog od njih, hoćeš Grbina, hoćeš Kekinicu, hoćeš stručnjake, sjedite, idemo se, izaberite vi medije, idemo razgovarati. Bježe od razgovora. Ali kada govorimo o nekakvom represivnom aparatu, mislim da će biti apsolutno ne bi se ustezali zlouporabiti represivni državni aparat protiv svojih političkih oponenata, a to je upravo ono, opet da se vratimo na primjer sa početka emisije, što se u Americi preko pravosudnog aparata dešava pred predsjedniku Trumpu. Da. Ne zvuči baš dobro, ali... Dobro, ali evo kako za sad stoje stvari... Te ankete, temeljem tih anketa jedino sa ta neka ono lijeva koalicija, vidim da oni to odbijaju, očito im to ne odgovara. Onda čini se da igraju na dulje staze. Da... Pa, ali vi ste spomenuli, znate čega se moramo ovoga, hajmo reći plašiti, upotrebiću taj izraz, to ste vi odlično rekli, malo naivnosti hrvatskog naroda. Hrvatski narod u tim izbornim ciklusima, a koji su jako bitni, koji bude nadu, to sam i evo, demonstrirali smo to na populaciji branitelja. I već nekoliko puta demonstrirao tu naivnost. Sjećate se Borisa Mikšića, dečka sa Trešnjivke? Da. Plaćeno vlastitim sredstvima. Znači, taj čovjek je skoro ušao u drugi krug izbora za predsjednika države. Bilo je on versus
Jadranka Kosor. Ja sam tada bio pomoćnik Jadranke Kosor, bio sam u stožeru. Ja točno znam da se to zadnjih nekoliko minuta nije znalo tko će ući u drugi krug. A taj čovjek je izišao istu večer na trg, počeo kukati da je pokraden, pozvao na veliki sve hrvatski skup drugi dan na trgu Bana Jelačića, došlo mu je 5 ljudi. Isti ti, znači, Hrvati koji su nasjeli njegove priče, su ga na sreću vrlo brzo i prepoznali. Onda sjetimo se nekih političkih priča, sjetimo se Laborista, sjetimo se Oraha, sjetimo se Živog zida, sjetimo se velikog imena koji su isto tako gurali kao novu ikonu hrvatske politike, Dalije Orešković. Znači, sve su to bile osobe koje su ili stranke koje su plesale jedno ljeto, nažalost su povukle sa sobom veliki broj ljudi, glasača koji su zaista dobrohotno i u nadi da će ili te stranke ili te pojedinci napraviti nešto dobro za ovu zemlju, bacili svoje glasove. A u čemu je tajna te političke naivnosti hrvatskog naroda, jer sad kad gledamo kroz tih nekoliko izbornih ciklusa gdje su se pojavljivali ovi protagonisti koje ste spominjali, pa 2000. godina kada je ona šestoročlana koalicija, pa bi moglo ići recimo vrijeme Drugog svjetskog rata 45. kada se dobro, tu je malo i sila upotrebljena, prekomjerna, pa je i to djelomično utjecalo na tu sugestiju, ali recimo 1918. tu je hrvatski narod bio, nažalost, nevjerojatno naivan kada je povjerao neke priče o bratstvu, jedinstvu, jugoslavenskoj. Dakle, oni, tu su Hrvati zaista vjerovali da to jugoslavenstvo može donijeti neku protutežu germanizmu, austrijskom, mađarskom i tako, mađarskim nekim pretenzijama, iskustvima lošima kojima su išli. Recimo, vidimo još dalje, recimo, vrijeme nakon Bana Jelačića, znači pobjednička vojska, pobjednički narod, pada 10 godina kasnije pod upravu Ugarske krune, onom hrvatsko-ugarskom nagodbom, koja ono u potpunosti baca u jednu vrlo tešku situaciju hrvatski narod u to vrijeme. Mogli bi ići još ranije, recimo vrijeme ilirizma, gdje Hrvati se odriču svoga hrvatskog identiteta u ime nečega što tada se nije nazivalo jugoslavenstvo, iako je trebalo predstavljati kao savez neki južni Slavena, koji su onda pod tim imenom ilirizma trebali biti svi nekako objedinjeni. Ne? Dakle, otkud ta potreba hrvatskih političkih umova da sami sebe zavaravaju. Pa kao prvo, mislim da, znači, kad govorimo o toj kolektivnoj svijesti i podsvijesti, ja mislim da smo mi kao narod predobri u toj svojoj, ajmo reći, da smo zaista, da olako neke stvari zaboravljamo i podnosimo žrtve na svoju štetu previše puta kroz svoju povijest. Znači, spomenut ću samo jedan primjer, a to je evo sukob, nesretni sukob Hrvata i Bošnjaka tijekom rata, znači našeg domovinskog rata, odnosno 93. godine. Za vrijeme najkrvavijih sukoba u Srednjoj Bosni, kojima sam osobno svjedočio jer sam tamo bio preko Bijeloga puta, u isto vrijeme vi u Hrvatskoj imate na stotine tisuća izbjeglica bošnjačkih obitelji, od kojih je nemali broj su obitelji ljudi protiv kojih se ratuje u Srednjoj Bosni. I nikome se u Hrvatskoj od tih obitelji ne desi ništa, nikome ne fali vlat kose s glave. Znači, mi imamo to u sebi da smo, s jedne strane smo tolerantni, to uvijek spominjem kao primjer, znači kontraprimjer navodne hrvatskoj genocidnosti, a sa druge strane smo naivni, zaista jesmo naivni. I kad se referirate na vrijeme 2006. i godine koje slijede, veliku ulogu u produkciji te naivnosti, odnosno subliminalnom žigosanju uma, imaju mediji i te priče koje se stalno ponavljaju i prodaju. Pa vi kad gledate neke medije u Hrvatskoj, samo kad listate te tiskovine ili gledate te portale, znači vi ćete, evo recimo, na 100 priča o Josipu Brozu Titu, o vremena kako je bilo lijepo u Jugoslaviji, u nostalgičnim vremenima, ćete naći, na 100 tih priča naći ćete jednu priču o junacima kao što je Gavran, evo kojim je sada bilo 30 godina pogibije, kao što je Mirko Vukušić, Marko Živković, Rade Plazibat, Ivan Griva, heroji koji su u papirnatim avionima bacali bojler bombe, i sada ne nabrajam, o Pauku i svim tim velikim imenima Domovinskog rata. Znači, to je
jedna sramota, sramota, ali za nas koji smo to sve proživjeli, ali s druge strane to je jedan smišljeni, apsolutno plan jednog psihološkog subliminarnog štancanja određenih narativa ovoga u kolektivnu hrvatsku svijest, da budemo permisivni, odnosno da budemo ovoga, da se damo podjarmiti i da ponovo povjerujemo u nekakve bajke globalističke o jednoj velikoj zajednici, evo svih opet naroda i narodnosti na prostorima bivše Jugoslavije, koja će u okrilju globalne Europe i svijeta ponovo opet lijepo funkcionirati. I nije bitno ovoga da se zoveš i da se ponosan što si Hrvat, evo bitno je da im vjeruješ i ovoga da se cijepiš 115 puta i da za 4 godine umjesto govedine jedeš ovoga kuhane skakavce ili njihova, ne znam, ovoga, ili njihove ličinke. Dobro, da vama dođe neki pacijent, neki Hrvoje Hrvojić, koji vam on ispriča kako ima cijeli niz nekih životnih situacija, da, komplikacija, teškoća, koje su zapravo posljedica toga što je on onako svaki puta prije nego što je donio odluku koja ga odvela u pravcu te nevolje, bio onako lako vjeran, povjerovao ljudima, onako bio je zapravo naivan. Što biste mu vi preporučili kao terapiju? Kako biste ga pokušali u nastavku života nekako odviknuti da baš ne vjeruje ljudima na prvu sve? Evo, imam priču i ga. Znači, znate koji primjer dajem? Ako se porežeš sam sebe nožem, krvarit ćeš, stvorit će se krasta i za tjedan, dva će to zacijeli, krasta će otpasti. Ali ako se porežeš opet, znači dok krasta nije zacijelila, pa se porežeš opet dok krasta nije zacijelila, pa opet, dobit ćeš upalu, dobit ćeš gangrenu i morat ćemo ti sjeći cijelu ruku. Znači, kaže se, pametan čovjek uči na tuđim iskustvima, bedak uči na svojim. Mi smo, nažalost, kao narod napravili puno pogrešaka u tom, ajmo reći, političkom smislu u zadnjih 30 godina. Imali smo svijetle trenutke, imali smo i lidere, imali smo i trenutke kada se, ajmo reći, relativno i dobro živjelo, ali mislim da je sada presudan moment, da su ovi izbori jako bitni i nadam se da će u ovim izborima ovoga, da će ta naivnost, razina te naivnosti spasti i da će Hrvatska slijediti jedan trend koji se dešava diljem Europe, a to je da se ne nasjedne globalističkim pričama, i kad kažem globalističkim, one su naravno, one uključuju i ovaj kriptokomunistički crni savez koji se ovoga skupio u subotu na trgu, ne, nego da će i u Hrvatskoj pobijediti ideja koja je prevladava Europom, a to je ideja patriotizma i domoljublja, koja je čak, evo, u zadnjih dvije godine začudo i osvojila progresivne, uvijek liberalne zemlje kao što su Norveška, Nizozemska, Danska, Švedska i tako dalje. Da, kako? Ja sam vas to pitao da to bude možda neki savjet kako bi ono, evo, ljudi mogli se nekako preventivno podučiti da ne nasjedaju tek tako na laka običanja. Jer kompanije su uvijek temeljene na običanjima i dobivaju se na običanjima. Ne? Znači, rezultati, svi ljudi, znači svaka, recimo, stranka koja je na vlasti, pa kada ide sa rezultatima, šta je sve napravilo, to ali to evo, nikad ne koristi u kampanji. Isto plastično, ajmo sad reći da imamo grupnu veliku terapiju, sad smo jedna velika grupa, sad mi ovoga, ja sam terapeut, vi ste kao terapeut, i sad to pitanje ovoga se postavi u našoj grupi. Kad govorimo o tome, hoćemo li povjerovati u obećanje izbornika nogometne reprezentacije koji izgubio 20 utakmica za redom? I hoćemo li mu, i smijemo li mu povjerovati da će 21. dobiti? Da. Ljudi to moraju shvatiti. Rezultati rada su bitni. Ova ekipa koja u subotu je navodno prosvjedovala protiv kriminala i korupcije i ad hominem Ivana Turudića, u stvari su imali svoj predizborni skup na kojem su, nisu demonstrirali svoju snagu, ja mislim da su ponovo demonstrirali svoju inkompetenciju i nesposobnost. Znači, mislim da bi njihov dolazak i direktno sudjelovanje u vlasti u Republici Hrvatskoj bila katastrofa za našu državu. Da. Zanimljivo je to da SDP nikad nije, odnosno Ljevica nikad nije dva puta za redom osvojila vlast, ona da je dva mandata poklopila, znači očito se dogodilo da su ljudi za vrijeme tog mandata neke stvari uspjeli shvatiti, prepoznati,
I nakon toga je nisu nagradili. A znate što je dobro? Dobro je da je Možemo došao na vlast u gradu Zagrebu, pa da cijela Hrvatska vidi šta bi se dogodilo sad ako dođu na vlast u Hrvatskoj. I isto tako kad govorite o mandatima ljevice, fascinantno je kako mediji koji guraju sada ovu njihovu priču i veličiju te skup, kako ti isti mediji, pojedinci i vaše kolege novinari zaboravljaju krimene te ljevice, pogotovo predsjednika Milanovića dok je bio premijer, šta je on sve radio, šta on sve sebi smio dopustiti i kakav je sluzavi trag ostavio iza sebe kako u SDP-u, a tako i u Hrvatskoj. Fascinantna je ta šutnja u tim nekim temama, ima nekih par vaših kolega hrabrih, recimo Malić i ekip koji pričaju o tome, baš per se o Milanoviću i grijesima koje se njemu ali da on sebi može uzeti tu slobodu, znači, to je jedno, moj ratni prijatelj je to jedan jako dobro to komentirao, gospodin Milaković na fejsu nekih dana, više ne postoji javni izričaj i prostor gdje Milanović nastupa da se on s nekim ne svađa, nekog ne optužuje i divljački prostači. Ako je to naličje buduće hrvatske vlasti, onda je još gore od onoga nego što smo predvidjeli evo za vrijeme ovog dosadašnjeg razgovora. Da, neki ga vide kao čovjeka koji sjene upravlja tim koalicijskim kombinacijama koje bi trebale doći na vlast umjesto ove sadašnje HDZ-ove garniture. Ja zaista mislim da je njemu da je ova pozicija predsjednika koliko mu je komforna, toliko mu je dosadna. Znači, on bi htio malo ponovo ići u prvi plan. I ja sam se sa nekim njegovim prijateljima, ljudima koji ga poznaju duže vremena, pitao sam ih, postavio sam jednu teoriju. Recimo da Basta, njemu je Basta nadimak iz srednjoškolskih dana, predsjedniku Milanoviću, da ulovi zlatnu ribicu sa jednom željom. Ja kažem, dečki, ja se kladim da bi to bilo da se barem na sat vremena vrati u 91. i da može obući uniformu. Tako da ne mora izlaziti van pred moje suborce ili naše suborce i govoriti kad ste vi malo hrabrih ljudi krenuli. Jer on to kad mora reći kad ste vi krenuli, ja mislim da njega iznutra, mislim da ga jedu crvi. Jer nemojte zaboraviti, on je bio Titov gardist. Uopće neću ući paralele s tim da se u Titovu gardu ulazilo politički podobno. Ne, mora se biti psihofizički jako, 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 jako sposoban. Ja sam bio oslobođen JNA, to sam nedavno javno priznao jer sam u zastari da je to moja mama instalirala. Prva rekrutacija je bila Niški specijalac, onda mi se stara doma onesvijestila i onda sam dobio dokumentaciju da sam bolestan, ja mislim da sam imao epilepsiju i oslobođen za bio vojske. I kao oslobođen od JNA, ja nikad ne bi bio pozvan u Hrvatsku vojsku. Ja sam se dragovoljno javio dan nakon diplome 25. ili 26. 1991. godine. Zoran Milanović kao Titov gardist je mora imati neki vojni karton sa nekim vojnim rasporedom. I onda imate situaciju da njegov pokojni otac Stipe javno intervju za Večernji list, prepričavajući zgodu iz 1991. kada je bio pomoćnik ministra, nije Biškupić, nego Vlatko Pavletić, koji je bio ministar kulture. Mislim da se radilo o Šukeru i njegovo dozvoli Šukeru da putuje u Beograd ili ne znam gdje, ali znam da je izjava bila sljedeća. Ministre, vaš sin nije na ratištu, moj sin nije na ratištu, ima ko će se boriti, a pustimo ga nek ide. Znači, moje pitanje vrhovnom zapovjedniku, koji ovih dana poziva na otpor, na puć, to su njegove riječi, Basta, kao njegova srednjoškolska generacija, di ti je vojni karton? Šta ti se desilo sa vojnim kartonom i objasni mi di si bio 91. 93. Pa onda vodi Hrvatsku. Da, to je zanimljivo kako ti vodeći ljudi naše države su svi imali neku situaciju koja ih je udaljila od... Dobro, ako govorim, ako se referirate na premijera Plenkovića, opet bez... Znači, ja ga znam kritizirati do te mjere da javno pišem. Ja sam jako ljut za... Koga ima 2-3 branitelja su u Saboru, ja mislim da je tako pogledati. To je isto svojevrsna sramota i sramota je da se, kažem, vi kad, znači,
Moja supruga je znatno mlađa od mene, rođena je 91. godine. Prije 5 ili 6 godina bili smo gosti gospodina Frankovića, bila jedna velika tribina u Dubrovniku na dan dubrovačkih branitelja, dan napada na Dubrovnik početkom 12. mjeseca. I prije tribine prikazan je film o slavnoj 163. dubrovačkoj brigadi. Na početku filma bili su i scena razaranja Dubrovnika i sve te strahote koje su se dešavale. I u pauze prije početka tribine ja vidim supruga moja plaće u prvom redu. Ja pitam, pa zašto? Pa ja ovo nisam nikad vidjela. Pazite, ona tada ima 26-27 godina. Ona nikada za svog života, svog obrazovanja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, nije vidjela na televiziji ili negdje prizor ratne iz Dubrovnika. Zašto? Zato jer mi nemamo odnos prema tome takav kakav bi trebali imati, ali da govorimo recimo o, kada bismo sad govorili, išli u analizu zastupljenosti, i ovo ću reći pod punim rizikom da me sve Pride obraniteljice u državi napadnu, kada bi išli sa zastupljenošću LGBTQ plus tema i tema iz domovinske povijesti, odnosno pogotovo domovinskog rata u javnom prostoru u zadnjih 5 godina, vidjeli smo da bi racio bio 100:1. Da. Pa evo sad kad spominjete te teme, prije godinu dana je jedan saborski odbor bio sazvan na temu... Dva zajednička. 6. veljače 23. 9. veljače. Odbor za zdravstvo, obitelj i mlade o porastu broja transrodne djece i mladih u Hrvatskoj, ali to je čak lijeva oporba sazvana. Da. Ali međutim, tu ko vaše kolegice iz Možemo su izišljenice, nazvali su to sramotom, kvazi stručnom, lažnim, izmišljenim brojima i tako dalje. Zamjerili su što ste i vi bili, Žika Markić, tamo prisutni. Tu su neki podaci bili, evo sad ću pročitati neke podatke Zavoda za psihološku medicinsku medicinu KBC-a Zagreb za dječju adolescenciju, znači populacija, dječja populacija adolescenti, 2015. 16 takvih slučajeva, znači vi ćete objasniti dobro, onda 2021. 184, do kolovoza 22. 133 slučajeva. Ne? Evo ovako, da, tu smo govorili, ta sjednica tih dviju odbora bila je sazvana na inicijativu Udruge Hrvatska mati. I moram se zahvaliti predsjednici udruge Ljiljani Dragić, koja je jedan put i gostovala sa mnom kod vas, bila i predsjednicem obaju odbora, i doktorici Dračevac, kolegici Dračevac doktorici Vučemilović, na iskazanoj volji. Jer situacija, znači podaci koji su osporavani, Marko, pri godinu dana je na jedan degutantan i brutalan način. Znači da smo nakon sabora imali, nakon tih sjednica imali situaciju da narečena gospoda Kekin, Grbin, Benčić, Pejović, ispred sabora tvrde doslovce kako kolegica Markić i ja ubijamo djecu sa našim asistentima sa desnice, to je njihova rečenica, jer evo sazivamo sjednicu na ovu temu i iznosimo lažne podatke. Znači, sjednica je sazvana zbog sljedećeg fenomena medicinskog, koji je u međuvremenu provjeren, verificiran više puta od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, do te mjere da je notorni faktograf morao reterirati i napisati da su Vukušićevi podaci točni. Nisu Vukušićevi podaci, ja sam ih samo obznanio. Podaci su sljedeći. Razina tih dijagnoza koje ćemo sad za potrebe šire javnosti zvati transrodnost. U Hrvatskoj populaciji djece i mladeži u zadnjih 9 godina porasla je 12 puta, posebice u populaciji djevojaka od 16 do 20 godina. Što je medicinski fenomen, ili transrodnost u povijesti uvijek bila muška situacija, ili su to bili jako, jako mladi dječaci, ili srednjovjetnični muškarci, kao što je ova Bajdenova admiralka, koji bi sa 40 godina postali kroz desir i rekli ja sam žena, i imali već možda i brak i za sebe i sa djecom i sve, ali sada se dešava jedan shift, i to ne samo kod nas, nego i u Europi i u svijetu. I cijela intencija tog odbora bila je da se donesu zaključci koji se nisu donijeli jer su narečena gospoda bojkotira i išla van, gdje je prvi temeljni zaključak bio da se u Hrvatskoj bilo kakve procedure hormonalne intervencije u smislu blokade puberteta ili hormonalne intervencije ili kiruške ne smiju raditi do punoljetnosti u procesu tranzicije spola. I to nisam rekao ja, to je
još godinu dana prije sugerirao je Hrvatski liječnički zbor, najviše hrvatsko strukovno tijelo. U međuvremenu, na razini ministarstava zdravstva su iste takve odluke donijele homofobne i nazadne zemlje kao što su Norveška, Danska, Švedska, Finska, Velika Britanija, gdje je zatvorena najveća transrodna klinika zbog toga što su se aktivisti previše involvirali u medicinu, zaključno i Francuska. I sad imate situaciju, znači, da to pitanje postaje političko pitanje, ne medicinsko, da ga u svoje okrilje uzima upravo ova ekipa koja se okupila prošle subote. Nas koji postavljamo legitimna medicinska pitanja, jer bilo koje stanje u medicini, recimo evo Duševnova distrofija, rijetka motorička bolest od kojih oboljevaju poglavito muška djeca, ako skoči 12 puta učestalost u 9 godina, ti se moraš kao liječnik zapitati zašto i čemu je to tako. I naš zločin, pogotovo moj zločin, je bio što sam rekao da se tu radi o društvenoj zarazi, socijalnom kontagiju, o fenomenu koji se nameće mladeži, nameće se adolescentima. Adolescencija je uvijek jedna životna kriza, traganje identiteta. I vi danas imate masu te djece, poglavito ženske djece, koja se traže, koja su nezadovoljna svojim izgledom. Dolazi pubertet, brzo se razvijaju, dolaze bubuljice, nisu sretne, nisu zadovoljne. Društvene mreže nameću određene standarde kako moraš izgledati, kako se moraš ponašati, moraš biti lijepo, ovako, onako. I onda ti se ponudi sa strane agresivnih aktivista koji vrebaju ko predatori na društvenim mrežama, na tu populaciju, svi tvoji problemi riješit će se ako promjeniš spol. U svijetu sad imate na tisuće takozvanih detranzistenata, djece koje su nasjela na to, i evo su, o čemu čak i piše najliberalnije glasilo na svijetu, to ću pokazati za kameru, New York Times. Što piše? Evo, New York Times je prije konkretno 2. veljače, znači ovaj mjesec, New York Times koji je jako doprinio svojim narativom da ta situacija u svijetu, taj skok navodno transrodne populacije bude ovakav, doslovce kaže, kao djeca mislili su da su trans, sada više ne. Znači, to je fenomen koji je u svijetu postaje univerzalan. I jedino što smo mi u Hrvatskoj htjeli da se tome pristupi stručno. Agresivna ljevica tih 11 11 žigosavnih, da ih tako nazovem, sa Markovog trga, nam to nije dopustila bojkotom te sjednice. I sve žrtve koje se mogu desiti od toga da neka od te djece dignu ruka na sebe ili od ireverzibilnih zdravstvenih promjena, zdravstvenih poteškoća koje mogu biti posljedica uzimanja hormonalne terapije, što znači, recimo, vi morate raditi blokadu hormona djetetu sa 16 godina, koje hoće promijeniti spol, vi morate, ako je žensko, davati muške hormone, ako je muško, morate davati ženske hormone. To su procesi koji ostavljaju neizbrisive zdravstvene posljedice, a od te djece činite kronične pacijente, jer promjena spola nije nešto što se završava s operacijom. Svaka osoba koja promijeni spol do kraja svog života mora nositi flastere sa hormonima suprotnog spola. To je vrlo kompleksno medicinsko pitanje koje smo htjeli raspraviti na stručan način u Saboru kao na mjestu gdje se donose zakoni, i zaključit ću s time. Do sada je to bilo regulirano pravilnikom koji je 2015. za vrijeme Milanovićeve vlade donesen iza leđa medicinskih stručnih društava, bez sudjelovanja iti jednog društva u okviru Hrvatskog liječničkog zbora, suprotno napucima koje je zbor donio par godina kasnije, i kolegice Markić i ja smo neki dan predali, ona je predala u ime udruge, u ime obitelji, zahtjev za ocjenom ustavnosti tog pravilnika, jer ta ozbiljna tema, pogotovo u svjetlu ovih podataka, zahtjeva ozbiljnu raspravu i zakon koji će to regulirati, zakon, utemeljen na stručnoj i političkoj raspravi. Volio bih vidjeti tko od ovih 11 žigosanih će reći da toj populaciji, u smislu, govorimo o transpopulaciji, u smislu njihove bolje zdravstvene skrbi, ne treba poseban zakon.
Što je nekakav okidač koji pokrene dijete? Koja je najčešća dob kad se to događa? Što je dakle okidač što pokrene dijete u to, sa ne znam, to 10, 12, 15 godina? Trenutno pubertet i o tome su, ima prekrasan rad koji je predstavljen pre dvije godine na našem psihijatrijskom skupu u Opatiji. To radio je tim iz Rijeke. Doslovce, znači transrodnost, tako je naslov rada, transrodnost kao odraz adolescentne krize. Znači, adolescencija i pubertet su uvijek razdoblje traženja identiteta. I u današnje vrijeme, kada ste putem društvenih mreža zasipani raznim porukama, i kada, recimo, su društvene mreže postale jedan otrov kojima se stvarno truje dječja psiha, jako je lako djetetu nametnuti nekakvo mišljenje. I to dijete ili ta mlada osoba koja se osjeća neprihvaćenom, a ponudi joj se promjena spola kao rješenje svih njenih ili njegovih drugih tegoba, jer te curice u pravilu, Marko, ono što je jako bitno i što je kolegica Markić i javno rekla kad smo predavali ocjenu ustavnosti, svako od te djece, kako u Hrvatskoj, tako i vani, po svim istraživanjima, ima određene, mi to zovemo, duševne komorbiditete. Ili su jako tjeskobna, ili su depresivna, ili se samo ozljeđuju, ili se nalaze negdje na spektru autizma. Znači, ta transrodnost u principu može biti samo njihovo traženje izlaza na određene duševne tegobe koje nose već duže vrijeme. I opet ću naglasiti kod vas. Osobno nemam ništa protiv transrodnih osoba koje su uistinu transrodne. Postoje zapisnici u Ministarstvu zdravstva iz prošle godine gdje sam dva puta ja inzistirao da se osobama za koje se kliničkim praćenjem i multidisciplinarnom obradom, pogotovo od strane medicinske struke, a ne kvazi medicinara i reći ću otvoreno psihologa, utvrdi da su transrodne, one zaslužuju apsolutnu potpunu medicinsku skrb u Hrvatskoj. Ali nametanje transrodnosti kao odgovora i izlaz na određene duševne krize, protiv toga ću se boriti do zadnje kapi svoje krvi, kao što sam to napravio za branitelje sa PTSP-om i po pitanju samoubojstva hrvatskih branitelja. Dobro, koji su to simptomi koje je potrebno kod osobe pronaći da bi se utvrdilo da se zaista radi o transrodnoj osobi? Znači ovako, glavni kriterij, to se zove ustrajnost želje. Znači ta osoba mora godinama ispoljavati. Rekao sam, ili su to mlada djeca ili su to srednjoročni muškarci. Godinama to mora postojati. A vi sad imate situaciju da djevojčice u dobi od 14, 15, 16 godina koje nikada, znači ja imam ovakav spis pisama, dopisa roditelja koji, evo, mi se iz cijele Hrvatske obraćaju, koji nikada u svojoj mladosti nisu pokazivale sklonost da bi bile u drugom spolu, sad najedanput na osnovu jednog posjeta kod psihologa i 10 minuta razgovora dobijaju dijagnozu da su transrodne. Situacija ide i komplicirana i ja sam imao sastanak u Ministarstvu zdravstva nedavno, svaka čast ministru Berošu, on je tu stvari pokrenuo s mrtve točke. O tome, koliko sam čuo, se raspravlja sada i na Nacionalnom zdravstvenom vijeću, koje je tijelo koje je imenovao Sabor Republike Hrvatske da donosi strateške odluke vezane za zdravstvenu politiku i zdravlje hrvatskih građana. I nadam se da će Hrvatska samo pratiti primjer zemalja koje sam već nabrojao, Francuska, Švedska, Norveška, Finska, Danska, Velika Britanija, da mi takve postupke, pogotovo blokadu, hormonalnu blokadu puberteta, zabranimo prije 18. godine punoljetnosti, odnosno određenog stupnja, kao što izrijekom kaže Hrvatski liječnički zbor, životne zrelosti. Pa kako izgleda ta procedura sad, mladi dječak ili djevojčica, dođu tamo, je li to KBC Rebro ili gdje već i pokuca na vrata? Imate listu stručnjaka koji su definirani isto tako, bez ikakvog kriterija 2015. godine, iza zatvorenih političkih vrata. Ja sam vještak u Ministarstvu branitelja, vještak sam u Zavodu za osobe sa invaliditetom, imam preko 20 godina vještačkog iskustva u raznim medicinskim tijelima. Gdje god sam vještačio, uvijek sam morao
odgovoriti ili na neki javni poziv ili poslati neke dokumente da bi bio izabran. I uvijek je nekako tijelo odlučivalo, neka komisija o mom izboru da uđem u to vještačko povjerenstvo. Imate listu stručnjaka sa kojim u međuvremenu prije dvije par godina izišao najveći stručnjak u smislu osobe koja ima jedina ima europske certifikate sada za to poglavlje medicine, a to je profesor Goran Arbanas, koji je izišao sa te liste zbog toga što je rekao, i on je rekao to u Saboru na ovoj sjednici što, koji ste vi evo ovoga spomenuli, drago mi da o tome pričamo, zbog pritiska aktivista. Jer je on je, kada je ušao na tu listu, shvatio da će ta lista funkcionirati na način da je to jedno vještačko tijelo koje će se nalaziti ovoga s vremena na vrijeme i gdje će se u grupi, da ne kažem gremiju ili u povjerenstvu, zajednički odlučivati o pojedinim slučajevima. Ovi ljudi se u 9 godina za niti jedno te djece, a prošle godine ih je na Rebru obrađeno 144, nikada nisu zajedno sjeli. Nego šta se dešava? Ako ja dođem sada recimo da radi profesor Arbanas još uvijek, dođem kod njega i kažem, čuj Gorane, ja više nisam Herman, ja sam Hermina. I meni kaže, daj, malo, dođi sebi, u nekakvoj krizi srednjih godina, ti si dalje Herman, i da mi nalaz da sam ja Herman. Ja izađem van i poderem taj nalaz, i odem kod jednog drugog svog kolege godine, neću ga imenovati, koji radi u jednoj privatnoj poliklinici, i to sporadično radi, mislim da živi vani, u Hrvatsku ovako dođe 2 puta. Mjesečno, i on mi napiše da sam Hermina. I s tim nalazom da sam Hermina, ja mogu ući u hormonalnu obradu i promijeniti spol naravno na u matičnim česticama ovoga i na osobnim dokumentima. Ispričajte baš to medicinski, kako to ide, koliko to traje, šta se... Medicinski će vam ovako reći, znači medicinski po preporukama bivše predsjednice Hrvatskog psihijatrijskog društva, koje ona i poslala u pisanom obliku u Ministarstvu zdravstva, svako od te djece moralo bi imati najmanje 10 susreta sa psihologom i 10 susreta sa dječjim psihijatrom ili adolescentnim psihijatrom. U pravilu vam se dešava da se dođe kod nekog od ovih stručnjaka, nekog, ja znam konkretno i kod koga, imam dokaze za to što pričam, i na osnovu jednog susreta se dobije dijagnoza, nakon koje se ide u takozvanu hormonalnu obradu. Hormonalna obrada znači da morate kao djevojčica primati flastere sa muškim hormonima, kao dečko morate primati flastere sa ženskim hormonima. Ono što je zabrinjavajuće, jer u Hrvatskoj smo mi još uvijek relativno na početku tog procesa, kaskamo za ovoga zaostatkom zapada, gdje ima jako puno, puno više nego kod nas te djece, najopasnije je da jedan veliki postotak te djece koja uđu u hormonalne procedure, kasnije ustraje na želji da i izvrši operaciju. I imamo sad jedan paradoks. Znači, isti ljudi koji bi, recimo, curicu koja dođe i kaže, evo, gledam se u gledalo i zamišljam se da imam 40 kila i jako sam si lijepa. Odmah ću reći anoreksija, i kombinirano liječenje multidisciplinarno, znači uključujemo pedijatra, ako treba uključujemo endokrinologa, psihijatra i ako treba hospitalizacija. Ako treba hranimo je na, intubiramo je, znači hranimo je na ovoga intravenski. Isto to dijete, ako dođe i kaže gledam se u gledalo i zamišljam se kako imam napumpane mišiće, kako sam se odrezala grudi, danas dobija pljesak, potpisuje se iste sekunde uputnica za ovoga, za endokrinologa, gdje na određenim klinikama u Hrvatskoj, da ne kažem u Zagrebu, se tom djetetu odmah počnu obraćati u željenom rodu i na jedan način mu još podupiru tu maštariju koja u svojoj medicinskoj pozadini ne mora imati nikakve veze sa transrodnošću kao sa medicinskim stanjem. I onda dođemo do toga da se hormone uzimaju godinama, nastupaju irreverzibilne kliničke promjene. Zadnje studije iz SAD-a koje su rađene na transrodnim osobama u američkoj vojsci pokazuju da dugoročno, odnosno uzimanje tih kontra hormona, kažem kontra spola, jel, muško-ženskih, dovodi do ozbiljnih medicinskih stanja kao što su karcinom štitne žlijezde.
Kako izgleda promjena spola, mislim, šta se to, muškarcu se nešto odreže, želi se, možete to znači, bar... Znači, postoje 4 stupnja tranzicije, znači, prvo je socijalna tranzicija. I vi ne morate, vi se možete samo predstavljati kao osoba drugog spola, zahtjeva da se obraća, da vam se obraća kao muškarcu, odnosno kao ženi, a to je socijalna tranzicija. Drugi, znači, drugi je, ovoga, je hormonalna. To kad uđete u proces, znači, uzimanja tih ovoga... A onda imate kiruške, a onda kiruške postoje uvijek su dva stupnja, gornja i donja. U gornjoj se, znači, ženama se režu grudi, muškarcima se stavljaju umjetne grudi. I donja, gdje se radi operacija spolnih organa, gdje se, znači, djevojčicama se kompletno vadi, radi se histerektomija, vadi se maternica, vadi se jajnici, a može se napraviti faloplastika, znači da im se napravi umjetni penis i vice verza obrnuto kod ovoga, kod muškarca. Njima plastični se... penis se napravi. Da, da. Ili od određenih dijelova masnog tkiva se napravi, napravi se nešto što imitira izgledom, to, imitira muški spolni. Jel to ima funkciju ili to samo je... Postoje i pumpe, postoje sad ta cijela industrija, znači kad bih vam sad pričao o industriji koja stoji iza toga i o financijama koje se u Americi vrte, recimo u Americi je 2006. godine osnovana prva klinika u Bostonu toga tipa, danas ih ima gotovo 200. Znači to su milijarde dolara sada koje se upucavaju u tom smislu. Najpoznatiji lijek za tu kemijsku, znači blokator hormona je, zove se Lupron. Inače je lijek koji se koristio za kemijsku kastraciju ovoga, pedofila. I američka agencija za lijekove ovoga, FDA, Food and Drug Administration, ga nikada do sada, unatoč činjenici što ima preko 200 klinika, ga nikada nije odobrilo u ovu svrhu koju se on upotrebljava. Da, čekajte, znači kažete da se ili se plastično, recimo koji djevojčici penis, ne, znači ili plastično ili od nekog masnog tkiva, pa da li ona može na to što se napravi, šta znam, bavljati nuždu, da li može imati odnos sa time? Nuždu da, odnos, opet je to sad ovisi o nijansama operativnog zahvata i koliko se novaca uložilo. Znači, u smislu odnose, znači, ti ljudi više nikada ne mogu doživjeti orgazam i ostaju doživotno sterilni. Znači, to su isto jedna od posljedica ovoga, cijele te priče. Ugledni The Times, znači The Times, engleski The Times, kada je sumirao sve ono što je ulazak agresivnog transaktivizma u medicinu napravili u Engleskoj i štetu koju su napravili u zadnje 4 godine, imali su veliki članak u kolovozu pretprošle godine ili rujnu pod naslovom klinička šteta. Mi smo htjeli prije godinu dana takvu kliničku štetu spriječiti u Hrvatskoj i dan danas to želimo, ali nas je u tome direktno spriječilo 11 žigosanih sa Markovog trga. Do toga kažem da su nas optužili eto da s tim što se želimo jednu argumentiranu medicinsku javnu raspravu, da s tim ubijamo ovoga ljude. A kod dječaka kako izgleda ta operacija promjene spola kod muškarca? Što se njemu napravi? Najbolje i najplastičnije to opisao moj prijatelj Ivan Pernar kad ide pred školama i kaže ne dajte da vam režu pimpeke. Eto, to je, mislim, dobro, on napravi onda nešto drugo. Kad se ide do kraja, kada se postoji gornja donja operacija, znači vi imate trans osoba, znači imate uistinu trans osoba i ovoga, jedna od njih, mislim da se zove Linda Blair, je transrodna osoba koja je transrodna žena, znači, ali koja je sama priznala, znači ona je zaista prelijepo, ženstveno prelijepo, poznate društvena komentatorica, ima milijonsku sljedbu, ona je kao uistinu transrodna osoba, ona se strašno bori protiv ovog pritiska na djecu, znači protiv ovog socijalnog kontagija i ove društvene zaraze o kojoj pričamo, ali ona je recimo, ona je transrodna osoba koja nikada nije napravila donju operaciju. Znači ona za sebe tvrdi da je žena i ponaša se kao žena, izgleda kao žena, ali nikada nije išla na donju operaciju. A imate transrodnih osoba koje se odluče na donju operaciju.
jako puno zdravstvenih rizika ide uz to i opet ću reći kao liječnik, kao medikus, za one individue za koje se kliničkim praćenjem i standardiziranim medicinskim pristupom utvrdi da su uistinu transrodne, Hrvatska država apsolutno mora njima izići u susret. Ali situacija da imamo epidemiju transrodnosti i da to prihvatimo zdravo za gotovo i da svatko tko propitkuje to sa pozicija medicine ili znanosti bude odmah etiketiran kao homofob, transfob i tako dalje, to je nedopustivo. Ali to je agenda koja vuče korijene opet u one centre moći na koje se naslanja ovih 11 žigosanih. A dobro, taj muškarac koji je promijenio spol, je li on zaista nakon nekog vremena izgleda kao žena ili je to ono, se vide ožici, šta znam, kao Frankensteinovo, ono neka to... Miš, kako to izgleda? Koliko možete izgleda, opisati? Nikada se ne mogu sakriti, znači, ožiljci bez obzira tih operacija. Međutim, postavlja se pitanje, znači, ako su te osobe s tim sretne, zadovoljne, ako njima kvaliteta života nakon toga bolja, onda je to najbitnije. Međutim, postoje istraživanja, znači, evo, sad opet se referiram New York Times, sva ova djeca koja su mislila da su trans, u stvari nisu, sva istraživanja koja su metodološki koliko toliko složena na ispravan način, pokazuju da se kvaliteta života te djece nakon hormonalnih, odnosno kirurških zahtjeva, ne popravlja. Do čuvene švedske studije iz 2011. kažem čuvene, jer je to jedina studija koja ima dovoljno dugi period, mi to kažemo longitudinalni, znači dovoljno dugi niz godina se pratilo to stanje, i oni su pokazali da pače ta djeca i te osobe nisu sretnije nakon operacije, što više čak imaju povećanu stopu samoubojstva. E, i dobro, sad neki dječak ili djevojčica to napravi sad 16, 17, 18, 19 godina i onda prođe 5-6 godina, 27, 28, dođe i kaže, joj, ja to sam pogriješio. To se zove detranzicija. Takvih osoba ima na tisuće u svijetu sada, na tisuće, koje se pokušavaju vratiti u svoj prirodni spol, natalni spol. Njihov simbol je daždevnjak, znači daždevnjak kao gušter kojim ako odreziš nogu ili rep će ponovo narasti, to je simbol, znači tog ono, kao feniks, simbol ponovo vraćanja u natalno spolno stanje. I ima ih i u Hrvatskoj. Ono što agresivna trans zajednica, a i neki stručnjaci s ove liste lažu da ih u Hrvatskoj nema, ima. U Hrvatskoj ima detransistenata. Na jednom sastanku u Ministarstvu zdravstva u svibnju prošle godine mislim da je rečeno da ih je bilo 4, sada ih je zasigurno i više. Prema tome, sve je veći broj ljudi, pogotovo u svijetu, koji se žele vratiti u to svoje natalno spolno stanje. Najpoznatiji slučajevi su u Engleskoj Keira Bell, djevojčica koja je dobila spor pred Vrhovnim sudom Velike Britanije, jer je bila u dobi 16 godina zavedena na ovaj način koji sam opisao da je muško i shvatila da je pogriješila, dobila je ogromnu odštetu i zbog njenog slučaja je zatvoren nakon istrage Ministarstva zdravstva je zatvoren Tavistock, najveća klinika, a u Americi sada tu istu borbu vodi djevojčica koja se zove Chloe Cole, koja na istina, a sa još velikim brojem detransistenata, znači osoba koje se vraćaju u to stanje. I ono što hoću reći, kada kažemo, ako mi govorimo o ovoj situaciji da smo homofobni, Marko i Herman, dva velika desničara, Hrvatska sada homofobi veliki. Reći ću nešto što sam rekao na skupu psihijatara prošle godine u Poreču. Najveći protivnici transrodne i rodne ideologije u svijetu su trenutno prominentni pripadnici LGB zajednice. Znači, gejevi, gej zajednice. Imate organizaciju koja se zove Gays Against Groomers, znači gejevi protiv predatora groomera. Zbog čega? Jer, kad gledamo povijest transrodnosti i sve referencije na stotine radova koje su rađene u zadnjih 30 godina. Ako imamo recimo 100 transrodne djece koje imaju nekakva transrodna promišljenja, oni nisu transrodna, nego imaju promišljenja, možda sam, možda nisam. Od njih 100 po tim podacima, 90 i preko 90 će do svoje adolescencije izići iz tih promišljenja kao što je njih ušlo.
Nemali broj, nemali broj osoba, djece u tim promišljenjima su istospolne orijentacije i pretvore se u gej osobe kasnije u svom životu. Međutim, šta se sad dešava? Sada te osobe koje bi kasnije bile gej osobe, osobe istospolne orijentacije, sada budu uvjerene da su transrodne i naprave operaciju. I to je najbolje, najslikovitije to prikazao jedan britanski glumac, Rupert Everett, koji se outao kao gej osoba još prije, ja mislim, preko 20 godina. Kaže, ja da sam odrastao u ovo vrijeme danas, da sam danas dečko koji se volio igrati sa frendicama, volio se oblačiti u haljinice, kao dečko nosio roza polovrčić i tako dalje, oni bi danas mene uvjerili da sam trans. I ja bi išao na operaciju. A ja bi onda shvatio, tako nakon par godina, kada je bilo kasno, kada bi napravio, ne, kada bi se, što bi rekao, Pernar odrezao pišu, jel, shvatio da ja nisam ništa drugo nego osoba koja jednostavno samo htjela spavati sa muškarcima. I to danas gej zajednica prepoznaje u svijetu kao ogroman problem. Do te mjere da u Britaniji veliko imate situaciju da je tamo najveća udruga koja okuplja transrodne osobe, koja se zove Mermaids, sudski htjela zabraniti, pazite, sudski zabraniti osnivanje udruge koja se zove LGB Alliance ili LGB Savez, samo zato što je u svojim osnivačkim aktima LGB Savez tvrdio da je rodna ideologija najveća opasnost za gej zajednicu u Velikoj Britaniji. I sad pazite ovo, znači imamo jedan paradoks, znači gej zajednica tvrdi da je rodna ideologija jedna velika opasnost, a u Hrvatskoj ljudi i individue koji su strašno bliski ovih 11 žigosani sa Markovog trga, kažu da rodna ideologija ne postoji, da je to izmišljotina katoličke crkve, pa čak do te mjere mi smo od 4.11.2021. smo imali, ili 22. smo imali jedan okrugli stol u Hrvatskom novinarskom domu, gdje smo zvali Dugine obitelji, zvali smo i transrodnu udrugu Kolektir V na dijalog ovoga tipa, upravo na ovu temu, i naravno smo dobili odbijenice, a u jednoj od tih odbijenice opet je po ne znam koji put apostrofirana kao prvo činjenica transrodna ideologija ne postoji, što je notorna idiotarija, ne da postoji, nego je preko Istanbulske konvencije na velika vrata uvedena u hrvatski javni prostor. I opet, ako se hoćemo brinuti za dobrobit hrvatske djece, da se pobrinemo, odnosno da se obratimo katoličkoj crkvi, jer tamo je najveći broj pedofila i zlostavljača djece. Dobro, evo sad, baš me zanima, znači, kad netko krene u tu tranziciju 10 godina te flastere terapije i sad kaže, neću više, hoću se vratiti na ono što sam bio prije, koliko je taj povratak onda medicinski izvediv, ono, što se može dobiti? Gledajte, on je izvediv, ali znači nikada vi više ne možete biti u punom smislu, ne možete više biti funkcionalan, pogotovo spolno, niti muškarac, niti žena. Možete dobiti samo nekakav intrinzičan unutarnji osjećaj zadovoljstva da ste se vratili u svoj natalni spol, ali to više nikada ne ide. Najbolji je slučaj, znači jedan od tri mušketira rodne ideologije, znači bili su Kinsey, Money Harry Benjamin. John Money, on je bio psiholog koji se silom trudio biti endokrinolog, radio na John Hopkins institutu i on je slovikao poznati seksolog, a u stvari je bio jedna obična pedofilčina koji je izjavio da, kaže, kada bih ja vidio, znao za slučaj dječaka od 13 godina koji se dopada muškarcu 30 godina, i ako tu bi ta simpatije bilo obostrane, i ja tu ne vidim nikakav problem. To je taj čovjek izjavio 90. godine za jedan propedofilski časopis. Mani je poznat, on je jedan ideologa rodne ideologije, jako ga citiraju neki od ovih stručnjaka s ove liste u Hrvatskoj, on im je uzor. Mani je poznat po slučaju Reimer blizanaca. Znači, to su jednojajčani blizanci, momci, dečki, koji su
obojica imali fimozu, to je stanje kada vam je prepuci, koža vam je znači začepljena preko glave uda, jel, penisa, i morali su ići na operaciju. Operacija je bila u isto vrijeme od dva različita operatera. I ima jedan skalpel koji kada zatvarate ranu, to se zove kauterizacija, vi morate uključiti struju koja vam onda vam spali vam ranu pa se rana zatvori. Međutim, taj skalpel je bio pokvaren i tom jednom od tih blizanaca, Davidu, je spaljen ud. I pošto se radilo o 9-mjesečnom ili 8-mjesečnoj bebi, roditelji su bili u užasu i tada su se javili Johnu Manio koji je rekao, znate šta, najbolje da vi njega odgajate kao djevojčicu. Ajmo mi njemu izvaditi, stesti se i sve, odmah ćemo to riješiti i vi ćete njega odgajati kao Brendu. I brat neće znati istinu i niko neće znati i on će biti djevojčica cijeli svoj život. To je poznat, svjetski poznat slučaj. Naravno da je definicija muškarca i žene, antropološka ili biološka ili kakva god hoćete, dublja, puno dublja od onoga što nam danas prodaje ta monstruozna demonska rodna ideologija. I naravno da je već u pubertetu Brenda David počeo osjećati ogromne probleme, shvaćati da je drugačiji, ulaziti u teške psihičke krize koje su završile s tim da su mu roditelji priznali, da dugu priču učinim kratkom, to je toliko tužna priča da su na koncu i jedan i drugi brat učinili samoubojstvo. Da, demonska ideologija. A ko mi to treba, ne? Ko to, ko su te sile, ko su ti financijeri, koji su to krugovi koji to afirmiraju, sponzoriraju, s kojim ciljem, ne? Znači, sad ovo otvoreno, jeste li vidjeli otpor na koji naišao film Zvuci slobode igra Jim Caviezel koji igrao Isusa u Gibsonovoj pasiji? Film koji govori o čovjeku kojeg su nekada slavili kao heroja jer je spasio stoje nešto djece u Kolumbiji iz lanca trgovine djecom seksualnog uzgoja. Vidio sam najavu za film, nisam gledao. Znači, film je fantastičan, ali film je naišao na strahoviti otpor ovoga liberalne scene u Americi, da je to desničarska fantazija, radi se o faktorovskoj priči. Jel? U dokumentu Međunarodne udruge za zdravlje transrodnih osoba, koje se u originalu nazivala po jednom od ovih tri mušketira pedofilije Harry Benjamin, Harry Benjamin Society, društvo Harry Benjamina. Inače, Harry Benjamin je bio endokrinolog koji je došao u Ameriku početkom 20. stoljeća i počeo svoju karijeru tako da je prodavao kornjenčin eliksir kao lijek za sve bolesti. Znači, to je čovjek po kojem se zove njihova, odnosno prvotno se zvala njihova svjetska organizacija. Agresivna transaktivistička scena u Hrvatskoj je uz suradnju nekih stručnjaka s ove liste, skoro dovela do toga da u Ministarstvu zdravstva kao službeni dokument uđu smjernice te njihove udruge međunarodne, gdje imate cijelo jedno poglavlje, poglavlje o eunusima, škopcima, gdje se otvoreno kaže da se podaci baziraju na stranici koja se zove Eunuch Archives, ili ti arhivi škopaca, gdje imate preko 50.000, naravno pod nikovima i anonimnih, savjeta o samokastraciji, samomutilaciji, uništavanju muškog spolnog organa i gotovo 200.000 fanfiction uradaka o sakačenju, silovanju, zlostavljanju malodobne djece. I kad malo dublje uđete u to i kad vidite neke od čelnih, prominentnih ljudi koji guraju tu politiku i tu ideologiju u svijetu, onda otkrijete, ja ih sad nemam vremena nabrajati, ali ovo što odgovorno tvrdim i to se može dokazati, postoje jako puno u zadnje vrijeme informacije o tome, vrlo otvorene veze sa prominentima rehabilitacije pedofilije kao nečega što uopće nije niti poremećen, nego samo jedno stanje koje po ničemu nije patološko i da pače treba ići tako daleko da trebamo liberalizirati, odnosno preispitati naše poglede
kao svjetska zajednica, globalna, jel, o tome, o nekoj najnižoj granici stupanja djeteta u seksualni odnos sa odraslom osobom. Pa kamo ide na ovaj naš svijet ako ti trendovi dobivaju prvo eto, tu jednu legalizaciju, pa onda dobiva još onda i afirmaciju medijsku ili znanstvenu ili kako, kvazi znanstvenu, pa onda dobiva tako neke tajanstvene fondove. Kao i zašto ja navijam za predsjednika Trumpa? Zbog toga što je njegovo, znači kad kaže ono, učinio Ameriku ponovo velikom, prvi korak je povrat tradicionalnim vrijednostima. Mislim da je za Hrvatsku vrijeme da se vratimo na tradicionalne vrijednosti. HDZ kao jedna demokršćanska stranka je jako puno izgubila u promicanju tih vrijednosti. HDZ promiče sada nešto sasvim drugo. Da, pa Istanbulsko su oni. Znači, Istanbulska. Vi imate dokument Europske komisije, znači, pazite, Marko, ne parlamenta, nego komisije, koji doslovce kaže, zove se LGBT strategija 2020-2025, gdje se doslovce kaže, komisija će posredovati na što bržem donošenju zakonodavstva, gdje će se spol moći promijeniti zakonski, uz pripadajuće procedure, nigdje ne definiraju procedure, znači mogu uključivati i ove hormonalno-kiruške o kojima pričamo, na principu samoodređenja, znači nema nikakve evaluacije od bilo kakvog stručnog tima, psihologa, psihijatra, socijalnog radnika, ne, bez dobne granice. Idemo toliko daleko da je, sad ne mogu sjetiti kako se zvala, jedna od ovoga članica komisije izjavila prije 2 godine, a o tome je pisao dr. Šola u jednoj od svojih kolumni u Slobodnoj Dalmaciji isto prije 2 godine, da će zemlje koje to ne poštuju biti sankcionirane. Sad ja pitam, evo i preko putem vašeg podcasta i vaše emisije, da li je to ono što mi hoćemo? Da li je to ono za što smo se borili i vi i ja zajedno u Domovinskom ratu ili za što je moj bratić, još na 1000 ljudi su dali svoje živote? Ja mislim da nije. A tko su ti koji žele takav svijet i zašto? Pa, opet ću se vratiti na ovoga. Kad ste rekli ova demonsko, meni je to asocira na neke biblijske priče. Pa ja ne znam da li, znači, ja nisam mogao vjerovati kada sam pratio recimo ovogodišnji skup u Davosu, izjave od Klaus Schwaba koji doslovce tvrdi da će za 2-3 godine oni imati svi čip implantiran ovoga u mozak, da će moći empatijski osjećati ovoga, šta osjećaju i drugi ljudi u dvoranu. I Klaus Schwab, znači ovo nije science fiction, ovo nije Vukošić, ravna zemlja, to postoji, to se može vidjeti na tjubu. Čovjek kaže, zamislite koja je dalekosežna ovoga prednost tog sustava, te jedne globalne empatije da svi osjećamo šta mislimo, pa nama više ne treba izbori. Kaže, we will not have elections, we will have predictions. Kaže, nećemo imati izbore, imat ćemo ovoga predviđanja, znači uopće više ne moramo ići zaokružiti ovoga za koga ćemo glasati, jer će Schwab i ta ekipa znati ovoga putem svojih čipova ovoga, šta mi mislimo za koga treba glasati. Opet kažem, nije ovo ludi psihijatar Vukušić ne izjavljuje nešto, neke svoje teorije, odite, pogledajte na YouTube, imate 115 isječaka sa ovogodišnjeg sastanka u Davosu, citiram riječi njegovog osnivača Svjetskog ekonomskog foruma. Eto, i mislim da sam s tim sve rekao o motivima. Dobro, onda za kraj, za kog glasa da se to ne dogodi? Apeliram na sve patriotske domoljubne snage u Hrvatskoj da se smanje razina pojedinačnih ego tripova, ujediniti se, zajednički nastupiti i promijeniti ovu zemlju na bolje. Da, nešto je Penava radi, opet pozvao Možemo, da, odnosno Most, rekao je po anketama jedni drugima je po 15, a zajedno bi, znači 30, jel, svaki pojedinačno, zajedno bi imali 40. Lijepi potez od Ivana Penave, lijep potez, međutim ja kao netko tko je Most upoznao na svojoj koži, pogotovo putem sudbine ministra Crnoje i vidio kako su 2 puta rušili hrvatske vlade od Karamarka nadalje,
ja ne vjerujem MOST-u nikada darovino se, premda sam branio njihove čelnike u nekim ovoga, u nekim njihovim inicijativama, ali na ovaj ostatak hrvatske patriotske scene, počevo od Domovinskog pokreta, pa sad evo i do Hrvatskog bila, koji se, ja sam tu u ime udruge, ali postoji stranka, mislim da je jedna patriotska fronta, domoljubna fronta, odgovor i početak rješavanja krize našeg nacionalnog identiteta i bolje budućnosti. Gospodine Vukušić, hvala vam lijepo na gostovanju. Marko, hvala vama. Dragi prijatelji, znate već psalam 109, a u ovom smo razgovoru čuli cijeli niz naših dragih neprijatelja u čije ime bi ga trebalo izmoliti. Vidimo se ponovo za malo više od 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.